U današnjoj temi dana naš gost je gradonačelnica grada Iloka, Marina Budimir. Dobrodošli. Dobar dan. Tu ste kako bismo razgovarali o 9. sjednici gradskog vijeća koja je održana u utorak. Na dnevnom redu je bilo 14 točaka, no najveća rasprava vodila se oko druge točke, a to je bila odluka o prodaji plinske mreže. Možete nam reći koje je vaše viđenje te problematike? Da, upravo ta točka otvorila najveću raspravu i znači radi se o plinskoj mreži. Imamo 65 km plinske mreže na području grada Iloka koja je stara 17 godina, a uporabni vijek je između 25 i 30 godina. To znači da možemo očekivati da već sada moramo razmišljati o izmjeni svih instalacija u skorijoj budućnosti kako ne bi došlo do ugroze opskrba plinom. Svjedoci smo tijekom zadnjih mjeseci s brojnim kvarovima na vodovodnoj mreži što je izazvalo nezadovoljstvo građana, te nisam željela da u budućem vremenu dođemo do slične situacije. Jer kada se mreža počne kvariti, nitko neće biti zainteresiran da bude zakupac, a grad nema niti stručnjaka, niti novca za održavanje takve plinske mreže. Predstavnici Plinare Istočne Slavonije, koji su trenutni zakupac, su nam se obratili s namjerom kupnje jer su dobili odobrenje svojih vlasnika Vukovarsko-srijemske županije i INE da do kraja godine mogu kupovati lokalne plinske mreže. Nakon nekih obavljenih razgovora u Zagrebu upoznata sam da će uskoro doći do velikih promjena na tržištu plina. Teče na regularnu cijenu plina čiji iznos određuje HERA, u velikoj mjeri utjecati nabava cijena plina gdje veći opskrbljivači plina imaju bolje uvjete nabave. Vjerujem da je u tome interes Plinare Istočne Slavonije. Uostalom sve druge plinske mreže u našem okruženju su također prodane, kao što je mreža u Lovasu, općini Stari Jankovci, Vukovarska mreža i manje više sve u našoj okolini. Napravili smo i procjenu vrijednosti plinske mreže koja iznosi 2,3 odnosno 2,4 milijuna kuna, što je nešto manje od polovine uložene vrijednosti od 7,5 milijuna kuna koliko je iznosila izgradnja naše mreže. Trenutno Plinara Istočne Slavonije održava i koristi mrežu i za tu namjenu plaća gradu Iloku oko 100.000 kuna godišnje, što bi značilo da bi nam trebalo skoro 23 godine da dobijemo ovaj trenutni iznos mreže. Treba imati i na umu da vrijednost plinske mreže ovisi o broju korisnika koji su se u Iloku raseljavanjem značajno smanjili, odnosno samo radi usporedbe građanima, znači razvitak je koristio plina kao cjelokupni grad Ilok sada. Ovo je prilika da se otklone neke nedoumice koje su se pojavile po tom pitanju. Prvo, bilo je pitanje da li će doći do povećanja cijene plina nakon prodaje, što je bila i moja najveća briga. Cijena plina je regulirana, znači sa ovom HERA-om, i bez odobrenja HERA-e ne može doći do povećanja. I cijene su uglavnom ujednačene u Hrvatskoj, a građani sami mogu birati ko će im biti opskrbljivač plina, da li Plinara Istočne Slavonije, RVA, PPD ili neko drugi, no građani najčešće ne koriste ovu mogućnost. To je kao isto mogućnost korištenja opskrbe strujom od nekog drugog proizvođača, odnosno do opskrbljivača umjesto HEP-a. Jel? Drugo pitanje je bilo vlasništvo nad mrežom. Građani su uplaćivali u izgradnju mreže i postalo se pitanje da li imaju i vlasnička prava nad njom. Pravno je plinska mreža vlasništvo grada Iloka, kao što je u slučaju drugim gradovima i općinama gdje su zainteresirani građani sufinancirali izgradnju plinske mreže. Na ime tog ulaganja imali su nešto jeftiniji plin na tom području nego na područjima gdje je ulagala neka tvrtka, kao što je na primjer u našem susjednom gradu Vukovaru. Osim toga, svih ovih 17 godina je grad ostvarivao prihode od iznajmljivanja mreže i nitko nije postavio pitanje čiji su to bili prihodi, jel to je uprihodovao grad. Građani se tad nisu uopće niti pitali, nisu se građanima nudila informacija da u stvari od tog zakupa, da li one imaju pravo na to ili ne. Treće pitanje je bilo isto da se plinska mreža treba u stvari prodavati javnim postupkom, pa se svi opskrbljivači mogu javiti na natječaj i ponuditi veću cijenu od procijenjene. Odluku o prodaju u budućim obvezama može donijeti jedino gradsko vijeće. Osobno smatram da bi se novac mogao iskoristiti za nešto što bi nam donijelo uštede, kao što je recimo LED rasvjeta i izgradnja infrastrukture u poslovnoj zoni, a čeka nas i provedba brojnih projekata koji iziskuju sufinanciranje našega grada, kao što su recimo reciklažno dvorište, energetska obnova zgrade vrtića, sanacija deponije Božino brdo.
Neki od ovih projekata, prvenstveno mislim na led rasvjetu i sanaciju deponije, su mogli biti sufinancirani i u 100%-nom iznosu da su se prethodni gradonačelnici odlučile na donošenje odluke na vrijeme kada je bilo i natječaja i sredstava. Da li smatrate da je ispravna odluka gradskog vijeća o neprodavanju plinske mreže? To je odluka gradskog vijeća. Prijedlog odluke o prodaji sam uputila na odlučivanje jer je vezan za mogućnost kupnje od sadašnjeg zakupca, koji je dobio odobrenje za takve kupnje do kraja 2018. godine. Ne bih željela biti u situaciji da je takva mogućnost postojala, da se o toj temi uopće nije raspravljalo na našem vijeću, a vrijeme će pokazati da li je takva odluka ispravna ili kriva. Što se tiče u stvari prihoda od prodaje plinske mreže, mi na to prilikom slaganja proračuna nismo računali, no taj bi nam novac dakako olakšao ulaganje u infrastrukturu. Led rasvjetu to svakako planiramo ugraditi, a sada planiramo pozvati javno sve zainteresirane za našu poslovnu zonu. Neki su nam se do sada već javili, no tada ćemo, znači kad nam se svi jave, moći procijeniti koliki je doista interes investitora i ukoliko bude zainteresiranih, i to će nam biti jasno prioritet. Nezavisni su ostali suzdržani pogled ove točke, ostali su bili protiv prodaje plinske mreže, evo kako to komentirate? Tako je. U stvari to je samo znak da nismo klasična stranka koja glasa po naređenju. Pozadinu prijedloga sam pojasnila, pripremila za raspravu na gradskom vijeću, a po završetku rasprave su nezavisni vijećnici samostalno glasali i u stvari mislim da apsolutno nema ništa loše u tome što odluka nije donesena. A kako sada stoji financijski grad? Grad Ilok sam zateklo velikim financijskim obvezama, gdje su dospjela i nedospjela dugovanja prešla 8,5 milijuna kuna, a prihodi grada su se rapidno smanjivali. Kada sam utvrdila stvarna dugovanja, morali smo unijeti brojne mjere kako bi se poslovanje grada stabiliziralo i kako bi se pokrile obveze iz prijašnjih razdoblja. Evo samo kratko da objasnim građanima što smo sve uspjeli ovih 9 mjeseci. Isplatili smo sve zaostatke za korisnike socijalne pomoći, koja je na početku mog mandata iznosila 12 mjeseci. Smanjili smo ukupni dug grada za oko 200 tisuća kuna. Isplaćen je višegodišnji dug prema muzeju grada Iloka. O samoj financijskoj situaciji govori podatak da je dugovanje prema gradskim vijećnicima iz prošlog mandata iznosio oko 120 tisuća kuna. To smo također uspjeli vratiti, a svi vijećnici u sadašnjem mandatu se isplaćuju redovito. Također, grad je financirao tekuće obveze iz kratkoročnog kredita koji je svake godine rastao, te pred izbore, znači u četvrtom mjesecu ove prošle godine, potpisan novi kratkoročni kredit u iznosu od 950 tisuća kuna. Navedeni kredit se nezakonito produžavao iz godine u godinu, na što smo upozoreni od strane Ministarstva financija. Obveza za taj kredit je oko 80 tisuća kuna i prema trenutnoj situaciji, kada ga zatvorimo sada u četvrtom, petom mjesecu, grad se, ja se toplo nadam, odnosno sad sam uvjerena već u to da se neće uopće trebati kratkoročno zaduživati. Ne zaboravite da grad plaća i obveze po dugoročnim kreditima za investicije u kanalizaciju koje su nastale prijašnjih godina, a također nas očekuju i dospjeli kredit za izgradnju kanalizacije Babska i Šarengrad u trećem mjesecu 2019. godine. Sada on još nije došao na naplatu, ali tada će doći i isplaćivat će se kroz 10 godina. Isto je važno reći da se redovito isplaćuje dugovanje prema komunalijama i komu koje datira čak od 2012. godine. Uspjeli smo smanjiti sa 2,8 milijuna kuna na 2,6 milijuna kuna, a mislim da ćemo u prvom dijelu godine uspjeti još i više smanjiti ovo dugovanje. Prema svim dobavljačima sada faktički plaćamo račune redovito, znači nema nikakvih zaostataka, jedino nam je ostao ovaj veliki dug koji, kažem, višegodišnji je prema komunalijama i prema komu. Također smo uspjeli isplatiti naknadu za školske knjige u protekloj godini za 2017. godinu, a do sada je isplata uvijek bila retrogradno isplaćivana, tako da je za 2017. godinu novac već bio potrošen za isplatu knjiga u 2016. godini, a evo rebalansom smo uspjeli ova sredstva
osigurati za ovu godinu i isplatiti za ovu godinu, što jasno onda ova proračunska sredstva za sljedeću godinu, odnosno za sljedeću školsku godinu 2018-2019 su ostala netaknuta i u stvari držat ćemo se proračuna. Bilo je puno i kritika na vaš rad na sjednici, bilo je kritika na komunikaciju sa proračunskim korisnicima, evo što kažete na to? Naravno da je bilo kritika. Ja sam preuzela dužnost gradonačelnice da bi unijela promjene koje će osigurati da se zaustavi stagniranje grada. Nisam dobila mandat da bi nastavila politiku mojih prethodnika i rekla da je sve u redu. U ovih 9 mjeseci sam ukazala na brojne nepravilnosti, netransparentno i neracionalno trošenje novca gradskog proračuna i predložila sam mnoge mjere koje bi po mom mišljenju trebalo popraviti stanje u gradu i svim gradskim ustanovama. Nisam zapravo ni očekivala da će sve ići glatko. Veliki otpor u svim segmentima gdje su promjene pokrenute i u gradskoj upravi, a i kod proračunskih korisnika, što u stvari bilo za očekivati. Kad se netko navikne na jedan način rada, teško se prilagoditi na nešto novo. Znam da će u stvari biti još puno mojih poteza koje će pojedinci prikazivati kao nepopularnim, ali promjene su nužne ukoliko želimo da nam svima bude bolje. O svemu nastojimo obavještavati javnost na internet stranicama grada, Facebook stranici kao i preko radija i loka, na čemu vam posebno zahvaljujem. Evo, gospodin Prskalo vam je postavio i po vama provokativno pitanje vezano za provjereno i projekt Zaželi, na činjenicu da ste se rasplakali, pa evo što možete reći na to, da. Kako vi na to gledate? Da. Smatram da zbog toga što sam se rasplakala uopće nisam loša gradonačelnica, nego samo nešto emotivnije od mojih iskusnih političkih kolega. I kao i svakom čovjeku teško mi pada kada se šire neistine. U emisiji nisu prikazani upiti koje su novinari postavili od toga da smo zaposlili zamjenikovu punicu ili da smo zaposlili moju najbolju prijateljicu. Žao mi je bilo što se iznose neistine kako bi se oblatio moj rad, ali izgleda da je tako u politici, jer kada se ne možeš pohvaliti svojim rezultatom, onda se potrudiš malo blatiti druge. Sinoć je bila i sjednica turističkog vijeća i turističke skupštine i to je bilo duge rasprave upravo radi vaših odluka. Tako je, na zadnjoj sjednici turističkog vijeća turističke zajednice Ilok 28. veljače 2018. godine sam ukazala na brojne nezakonitosti vezane za rad turističke zajednice. U ostalom, s obzirom da sam na položaju predsjednice turističkog vijeća, moj zadatak je da vodim računa i o uspješnosti i o zakonitosti poslovanja turističke zajednice. Financijsko izvješće koje nam je prezentirano na turističkom vijeću se razlikovalo od onoga koje je predano u FINU, koje je pokazivalo u stvari da ima, da turistička zajednica već godinama posluje sa gubitkom. Te je bila bojazan u stvari da će se ove godine taj gubitak još više produbiti i da će u stvari nastati problematika. Ja smatram da u stvari grad nije taj koji bi trebao pokrivati minuse, odnosno veću potrošnju nego prihode turističke zajednice. Ukazala sam i na to da se nadzorni odbor nije sastajao uopće protekle godine, iako su bili obavezni dva puta se sastajati i provjeravati poslovanje turističke zajednice i onda taj izvještaj dati na uvid turističkom vijeću kao i turističkoj zajednici Vukovarsko-srijemske županije, odnosno taj izvještaj bi se morao objaviti na web stranicama turističke zajednice. Znači, ustanovili su da su isto prihodi od turističke zajednice iz javnih izvora veći od vlastitih prihoda. Što po zakonu o javnoj nabavi turistička zajednica je bila obavezna imati odgovarajući dokument vezano onda za tu tematiku, odnosno pravilnik o javnoj nabavi. Do sada se nisu javno objavljivali podaci o dodijeljenim potporama, što je također obaveza, kao niti mogućnost javnog pristupa informacijama, što je također zakonska obaveza. Uostalom, na internet stranicama nisu bili objavljeni niti drugi dokumenti kao što su planovi rada, godišnji izvještaj o radu i sve ostalo što je zakonom propisano. Puno je toga bilo što sam utvrdila i kao problem te se smatrala potrebnim
da se dobije stručno mišljenje vezano za taj financijski izvještaj i zatražila sam reviziju koja je potvrdila neusklađenosti izvještaja, odnosno mogućnosti kako bi se taj izvještaj mogao upotpuniti da turističkom vijeću bude što jasnije, da građani isto i turističko vijeće mogu lakše pratiti financijsko poslovanje same turističke zajednice. Ukazano je i da uz putne naloge da su trebali ići i određeni izvještaji i jasno da nadzorni odbor da se mora sastajati. Tako kažem, evo, bilo je nekih nepravilnosti pa smo to evo, nastojali riješiti. A zašto ste smanjili proračun turističke zajednice kada ste u već nekoliko navrata govorili kako vam je bitno razvijati turizam? Proračun je smanjen za 10.000 kuna kako bi se smanjilo financiranje iz javnih izvora ispod tih 50% što je zakonom određeno i što je bilo vidljivo iz priloženih izvješća o radu. Na to je direktor već bio upozoren u srpnju prošle godine, ali po tom pitanju nije bilo ništa poduzeto, te sam smanjila financiranje kako bi poslovanje bilo vraćeno u zakonski okvir. Međutim, sada se bojim da je možda razlika još i veća i kada se bude priložen ovaj financijski plan i poslovanje koje će odgovarati svim zakonima, nije uopće problem da se povećaju sredstva iz gradskog proračuna za razvoj turizma. Moja najava da želim ubrzati razvoj turizma u gradu i dalje stoji. U proračunu smo osigurali dodatna sredstva za sufinanciranje manjih projekata u turizmu, za što ćemo uskoro raspisati natječaj, pa pozivam evo sve one koji su zainteresirani da redovito prate naše stranice, evo da budu pravovremeno informirani. Mi ćemo se također truditi i ukoliko su zainteresirani ova, znači mala su to sredstva, ali evo mislim nekome ko je na početku da će i minimalna sredstva biti od velike pomoći. Ja pod razvojem turizma ne podrazumijevam povećanje sredstava za nečije plaće, već ulaganje u neke nove projekte koje se tiču turizma. Kad smo kod plaće, bilo je rasprave i o plaći direktora turističke zajednice. Evo, možete reći što je tu bilo sporno? Sporno je bilo pozivanje na jedan nepisani dogovor kojim sredstva iz gradskog proračuna moraju pokriti plaću direktora turističke zajednice, što je također nezakonito. Sredstva grada su nenamjenska, iznose onoliko koliko ih gradsko vijeće u proračunu izglasa. A turističko vijeće je odgovorno tijelo koje treba donijeti odluku koliko će ta plaća iznositi. Plaća može biti puno i veća od sadašnje ili manja, ovisno o rezultatima rada turističke zajednice. Trenutnim modelom financiranja turistička zajednica krši odredbe zakona o javnoj nabavi, te tražim da se naprave žurne ispravke u poslovanju. Kada to bude bilo regulirano, možemo razmišljati eventualno koliko budu sredstva dozvoljavala da se još netko zaposli barem na pola radnog vremena, koliko bi naša turistička zajednica mogla biti još ažurnija i još bolja u svom djelovanju. Međutim, nužno je prvo da se ove zakonske odredbe reguliraju, a nakon toga možemo razgovarati o svemu ostalom. Tako da u stvari plaća što se tiče grada nije sporna. Odluku donosi uvijek turističko vijeće. Evo, možete nam još reći što je na kraju zaključeno na turističkom vijeću? Znači, jučer je bilo i turističko vijeće i turistička skupština. Dugo smo doista razgovarali o cijeloj ovoj problematici i na kraju smo evo donijeli neke prijedloge odluka koje će se u određenom roku koji smo također definirali morati odraditi, a onda će se na sljedećem turističkom vijeću to prezentirati, usvojiti, pa također će se prezentirati i turističkoj skupštini. Tim odlukama bi se u narednom vremenu trebalo ukloniti sve što je dovodilo do nezakonitosti i do nesporazuma. Te odluke koje smo jučer, koje se u stvari u budućem vremenu treba donijeti, su pravilnik o javnoj nabavi, odluka o plaći direktora turističke zajednice koja će se uskladiti sa proračunom turističke zajednice i sredstvima koja turistička zajednica dobiva od grada. Treba pripremiti odluku o razrješenju i imenovanju novog nadzornog odbora s obzirom da se ovaj u prethodnom razdoblju nije sastajao, znači cijelu 2017. godinu, te drugi zakonom propisani pravilnici. To bi trebalo dovesti rad turističke zajednice u zakonske okvire, ali isto tako svi mi želimo i veću efikasnost njezinog rada i bolje turističke rezultate u gradu i loku na dobrobit svih građana.
Evo, gradonačelnice, iscrpili smo sva pitanja. Hvala vam na gostovanju.